objavljen Arrival, novi album jazz gitarista Pavla Miljenovića. Jasna Zlokić ponovno oduševljava publiku. Slavonske Lole gostuju u nedjeljnom Dalibor Petko showu. Ivan Sever s Mirom stiže na CMC festival u Vodicama. Pavle Miljenović dobro je poznato ime u krugovima jazz glazbenika i entuzijasta. Pavle iza sebe ima dva studijska albuma, a danas je izašao i treći. Pa ovako, znači album se zove Arrival i to je od mog kvinteta. Imam funkcionirajući kvintet i kvartet. I ovo je biti drugi album kvinteta za koji pišem jednu onako dosta melodioznu glazbu. Bazira se na razvoju melodije i tako da mislim da je pitkija glazba od recimo kvarteta kojem više istražujem nefunkcionalnu harmoniju i neke ovako pristupam iz jednog drugog kuta. Ne? I mislim da ovaj album je najzrelije do sada moje možda djelo. Album je u nastajanju od 2019. godine, a na njemu se nalaze neka od ponajboljih imena hrvatske jazz scene. Na saksofonu je Saša Nestorović, doajen hrvatskog džeza, Hrvoje Galer na klaviru, Borko Rupena na bubnjima i Zvonimir Šesto kojeg sam spomenuo ranije na kontrabasu. Mislim, to su ljudi s kojima dugo radim, jedino je Saša novi, obično radim sa Marijom Bočićem, ali kako on tada nije mogao u studiju, sam se dogovorio sa Sašom i stvarno je odsvirao fenomenalno. Mislim da će doprijeti do publike, jer stvarno sam se potrudio da bude koncizna glazba, da promišljena je, ali sam uvijek ostavio neko srce u njoj. Album je snimljen u Italiji u studiju Arte Suono. Kako Pavle kaže, u Hrvatskoj je izazovno pronaći adekvatan prostor za snimanje jazz albuma. Ponajviše jer u studijima manjka opreme poput profesionalnih koncertnih klavira. Prije svega potreba za kvalitetnim studijom koji snima samo jazz, znači da ima koncertni klavir i da čovjek koji je snimatelj da bude stvarno za to područje stručan. A Stefano Amerio koji je snimao i ko producirao sa mnom album, je stvarno jedan od najboljih svjetskih snimatelja džeza i kako sam dobio priliku od ministarstva, pomogli su mi financijski da snimim taj album, odlučio sam se javiti čovjeku i stvarno on se odazvao odmah, dogovorili smo termin i stvarno evo, super je bilo. Današnju hrvatsku džez scenu čine izvrsni glazbenici poput Šimuna Matišića, Matije Dedića, Zvonimira Šestaka i naravno Pavla Miljenovića. A njihova međusobna suradnja i potpora ključne su u uspjehu svakog pojedinog muzičara. Scena je super, stvarno je onako živa i mislim da ona nikad nije ni ono bila, nego jednostavno se ponekad obrati više pozornosti na nju, pa ponekada ne. I stvarno ima puno mladih glazbenika koji su se vani sad školovali ili nisu, ali su odlični glazbenici, znači po meni to stvarno nema toliko veze, nego više nekakav rad na sebi i nekakav taj kolektiv koji se stvorio, nova generacija i stvarno rade super albume, zanimljivu glazbu, svako ima svoj neki potpis što mi je odlično. Pavle je studirao jazz gitaru u Klagenfurtu, što mu je omogućilo kreativnu širinu i uvid u svjetske jazz trendove, koje može implementirati u svoju glazbu. Ja kad sam otišao studirati u Klagenfurt, meni moj profesor gitare je bio iz New Yorka i stvarno je donio taj jedan duh New Yorka na školu. I ljudi iz cijelog svijeta dolaze tamo studirati i predavati, dolaze držati seminare, stvarno najbolji jazz glazbenici iz cijelog svijeta. Jednostavno tu se stvori ta onda neka energija i znanje i neka energija kolektiva koji super je rekao jedan moj profesor tamo da je u biti jazz akademija umjetno stvorena jazz sredina. Jer u biti smo pre nekako raštrkani, malo nas je i onda se na tim školama ljudi skupe koji imaju taj interes da zajedno rastu i evo, uče. Prije 40 godina Jasna Zlokić nastupila je na festivalu Split 82. A dvije godine kasnije plasirala se na vrh svih glazbenih ljestvica neponovljivim hitom Skitnica. Ranije ove godine singlom Topli osmijeh na radost svoje publike najavila je novi album. Da znate koliko je ta pjesma ilustrativna, jer toliko nam fali i osmijeha i topline i ljubavi i
i bliskosti i prožimanja i empatije i tako jednog mira i konačno da odahnemo malo. Krajem 2020. Jasna se nakon 10-godišnje stanke vratila na scenu pjesmom Potrošilo nas vrime, kojom je najavila svojevrsni zaokret u karijeri i početak suradnje s Damirom Bačićem, Vjekoslavom Dimterom i Antom Gelom. Ta se priča nastavila i u Toplom osmijehu, za koji upravo ovaj tim potpisuje autorstvo. Ja ću se truditi da i dalje budem na slijedu, jeli Potrošilo nas vrime i Topli osmijeh, tako da mislim da ću u tome uspjeti. Nije lako da nas dođu dobre pjesme. Evo, ljudi me zaustavljaju pa kažu, pa evo nismo znali da ćemo više čut koju lijepu pjesmu. I evo čuli smo vašu. Boga mi evo, nije da se pravim važna, nego mora reći istinu, jeli? To je reklama, malo da. I reklama pjesmi. I reklama lijepom. A lijepo je najljepše u životu. Jasna se ove godine našla i na vinilu Ja sam žena, koji je objavljen kao nastavak knjige 73 priče o albumima Žene u glazbi, stihu i interpretaciji. Autor knjige je Zlatko Turkalj Turki, a zajedno sa Želimirom Babogrecem, direktorom Croatia Recordsa, osmislio je i dvostruki vinil Ja sam žena, koji glazbom prati ovu knjigu. To je lijepo od Zlatka, odnosno od naše Turkije, kad ja mu ponekad ime zaboravim jer ga cijeli život zovem Turki, da je nas je okupio. Da nas je okupio jednu lijepu priču, mada je svaka za sebe, jeli, specifična, ali ujedinila nas je zapravo ljubav, ljubav prema glazbi. I hvala mu na tome da je nekako ovjekovječio jedan period djelovanja žena u glazbi. Osim pripreme novog albuma, Jasna se vratila i na pozornice. Ovo ljeto, između ostalog, nastupit će i na kultnoj bini tvrđave Svetog Mihovila u Šibeniku 6. kolovoza. Što mi sreću daruje, ove nedjelje u Dalibor Petko Show gostuju Slavonske Lole. Poznati tamburaši priznali su da su se dobro zabavili. Jesmo i gosti su nam bili iznenađenja pravi i hvala im uopće što su se javili i što su nas uopće podržali i okvalificirali nekako naš rad do sada. Osim vrhunskih glazbenih nastupa, Petko je Lolama pripremio pregršt igre, zabave i zanimljivih gostiju. Očekuje uobičajeno ono što mi radimo godinama, eto, izabrali smo pjesme koje mislim da smo već svirali, ali neke koje nismo i tako da će, mislim, ljudima biti jako zanimljivo. A bit će prilika i čut pjesmu koja se zove Fajrunt i nadamo se da će pjesma uopće ima zanimljiv naziv i da će ju ljudi prihvatiti uopće na svim gažama, na svirkama. Kad dođe Fajrunt, onda ajmo Fajrunt. Slavonske Lole ove će godine prvi puta nastupiti na CMC festivalu u Vodicama. Uvijek smo mi to potajno želili, ono, ićemo na CMC, predat ćemo pjesmu, no vrijeme koje je uvijek ograničeno do kad se mora predati pjesmu je uvijek zakasnije. Tako da ove godine imali smo 2 godine prije priređenu pjesmu, pa nije bio problem predati pjesmu. Nemojte propustiti Dalibor Petko Show i ove nedjelje u 15 sati na CMC televiziji. Ja sam Darko Ergotić iz Slavonskih Lola. Ove nedjelje vas pozivamo u Dalibor Petko Show. Ivan Sever na pozornicu 14. CMC festivala u Vodicama donosi mir. Pjesmu, kako sam kaže, više nemirnu nego mirnu. I mislim da ta pjesma je stvarno jedna utjeha, jedna pomoć u nekim teškim situacijama, ali na nekakav, naravno, brži pop-rock oblik. Nakon nevjere inspirirane disco erom i balade Pusti me da sanjam, mladi glazbenik ovog puta okreće se rockerskijem zvuku s koji je odrastao. Pjesma je već pri prvom slušanju prošla strogi sud njegovih prijatelja. Oni su prva linija moje publike gdje oni mi kažu iskreno ili valja ili ne valja. Tako da mislim da sam dosta dobro upiknuo ovaj puta single i mislim da to je nekakav žanar u kojem ja ću ići u nekom smjeru. Iza teksta pjesme Mir stoji sam Sever, dok glazbu su potpisuje s Antonijom Perinom, koji je zaslužan i za aranžman, te za režiju, snimanje i montažu video spota. Sa njime je zapravo jako lako raditi, jer on
kad uđe u studio, prešalta se, ok, prijatelji smo vani, van studija, ajmo sad raditi. Kad krenemo raditi nas dvojica u tandemu, to jednostavno samo jedna za drugom ide ideja i to mi je zapravo najbitnije, da ja mogu sa osobom s kojim radim pjesme biti jako dobar prijatelj. Prijatelj iza kamere Severu je namijenio i glavnu mušku ulogu u videospotu, dok je za mir i nemir bila zadužena glumica Corina Gračić. Iznenadit će i mene sami spot, ali ja imam u potpunosti vjere u Antonija Perinu, jer on već po treći put radi moj spot i mislim da će napraviti jako dobar spot koji prijašnji. Pjesma i video spot su tu, a za manje od mjesec dana čeka ga i pozornica CMC festivala. Eto, dragi ljudi, kreće premijera mog spota, pjesma je Mir. Nadam se da će vam se svidjeti i eto, šaljite dojmove i vidimo se. Što ti znači u svojoj postelji, miljama daleko. Bila si ti, dok smo bili sami, ko pepeo i dim u izgorjeloj tami. Izgubljene duše, porušene snove, to smo dobili od ove ljubavi. Budi spremna ti, kada vrijeme te odvede pronaći, utjehu u sebi nađi mir, jer srce uvijek pamti puteve, davno zaboravljen je. Porušene snove, to smo dobili od ove ljubavi. Budi spremna ti, kada vrijeme te odvede pronaći.